Poštovani gledatelji, dobrovečer, počinje regionalni dnevnik. Ostanite s nama, evo što donosimo u sljedećim minutama. Za 3 dana istječe krajnji rok za podnošenje zahtjeva za legalizaciju bespravno sagrađenih objekata. Istražujemo što čeka one koji svoju kuću, stan ili gospodarski objekt nisu legalizirali. Policija u akciji. 24-satnom akcijom nadzora brzine pokušavaju prevenirati narušeno stanje sigurnosti u cestovnom prometu. Zlatni Cekin. Poliklinika i dječji vrtić koji u Slavonskom Brodu pomažu djeci s teškoćama u razvoju, u edukaciji, rehabilitaciji i socijalizaciji, slavi 20. obljetnicu uspješnog rada. Za 3 dana, 30. lipnja, krajnji je rok za legalizaciju bespravno izgrađenih objekata. Time bi se u prostornim planovima trebao uvesti red i riješiti više desetljetni problem. A osim toga, legalizacija objekata donosi i brojne prednosti. Čisti papiri preduvjet su za povlačenje sredstava iz fondova EU, ali i lakše prometovanje vlastitim nekretninama. Još nekoliko dana ostalo je građanima da predaju papire za legalizaciju kuće, stana ili vikendice. Vlada Republike Hrvatske lani je produžila taj rok do 30. lipnja ove godine, a većina Virovitičana već je legalizirala svoje objekte. Ja sam stanar u zgradi i to je išlo grupno, legalizirano je sve etažno i tako da osobnih nemam iskustava ovako sa kućom, da, sve je napravljeno onako kako treba, jer je to inicijativa bila i katastra i gruntovnice i mi smo to kao grupno legalizirali stan po stan. Ja sam svjestan da sam ilegalno to napravio, platio i dobro, da, pa nema tu bunea, da. Dobro. Da, mora se ovoga red uvesti. Dok je jednima preskupo, drugi smatraju da će se time uvesti red u prostorno uređenje države. Nisam legalizirao. Mislim da neću. Mislite da neću? Dogodi se nešto ne promijene. A što vam točno ovoga ne paše u toj legalizaciji? Skupoća i politika. Nisam. Niste to učinili? A zašto? Nemam novaca. Dosta je riskantno i na tržištu kod prodaje stanova. Jednostavno će se očitovati ono što nije legalizirano i neće se moći na tržištu prodavati. Ja tako shvaćam to. A na kraju krajeva to je i civilizacijska neka norma koja u Europi je već davno saživila, a kod nas je tek u povojima, ali mislim da ide na bolje. Znate šta, u principu sve što se radi, da tako kažem, na divlje, i bez zakonske podloge i dozvole nije u redu. Ako se tom legalizacijom to može srediti, dovesti on normalno kolotečinu i da ljudi znaju šta je red i šta je zakon, mislim da je u redu. Legalizacijom nezakonito izgrađenih zgrada država nastoji riješiti više desetljetni problem bespravno izgrađenih objekata, no osim toga, legalizirani objekti donose brojne prednosti. Građani podnošenjem zahtjeva za legalizaciju ili stručno ozakonjenjem građevina ostvaruju mnogobrojne dobiti po pitanju daljih raspolaganja svojim nekretninama, pa i samim prijavama na fondove radi dobivanja bespovratnih sredstava iz EU. Legalizaciji svojih objekata po jednostavnijoj proceduri mogu pristupiti svi građani čija nekretnina nije starija od lipnja 2011. godine. No oni koji to ipak ne naprave, za sada ne bi trebali imati većih problema. Imati samo građevinsku dozvolu ne znači da je izdano po građevinskoj dozvoli, jer ako ste vi dogradili, nadstrešnicu dogradili, ulaz, izmijenili nešto što nije popraćeno u projektu, to je te građevinske dozvole, automatski podliježete ovom postupku legalizacije. Ako ste dobri sa susjedima, jer i ako nećete dizati kredit, ako nećete stavljati pod fiduciju svoju nekretninu, ako nećete znači koristiti u pravnom prometu na bilo koji način, neće biti ništa. Međutim, ako niste dobri susjedom, postoji mogućnost da će vas tužiti građevinskoj inspekciji ako ste nešto izveli bez papira. Virovitica je među vodećim gradovima po postotku riješenosti podnesenih zahtjeva za legalizaciju. Prvotna ideja ovog zakona bila je uvesti stanje i red u prostorno uređenje države i klikom miša na internetskom pretraživaču moći vidjeti što je legalizirano, a što nije.
Budući da je prednost ovog zakona o legalizaciji da ne morate, znači, poštivati prostorni plan na osnovu kojeg se izdaju sve građevinske dozvole po redovnom postupku, onda znači većina stvari koja se legalizira u biti možda čak ni ne bi se mogla legalizirati da idete gledati baš slovo prostornog plana, budući da prostorni plan ograničava dosta toga i namjenu, etažnost, položaj i sve ostalo, izgrađenost, a kod legalizacije to se uopće ne mora konzultirati. Čisti papiri za vlasnika znači će manje brige, poštovanje zakona i lakši promet nekretnina, ali i mogućnost ostvarivanja pogodnosti i financijske potpore iz europskih fondova, koji će priznavati samo legaliziranu nekretninu. Zbog narušenog stanja sigurnosti u cestovnom prometu diljem Hrvatske, policija danas provodi akciju 24-satnog nadzora brzine kretanja vozila. Takve akcije policije imaju prije svega preventivni karakter jer je prema dosadašnjim pokazateljima za ukupno 30% nesreća uzrok prevelika i neprilagođena brzina. Ovim i sličnim nadzorima prometnica policija želi osigurati što veću sigurnost cestovnog prometa. Virovitičko-podravska policijska uprava provodi 13 policijskih nadzora u koje je uključeno 6 ophodnji i 2 motociklista s ručnim uređajima za mjerenje brzine, zatim presretač i 4 uređaja tipa GACO koji snimaju prekršaje nepropisne brzine fotozapisom, a počiniteljima prekršaja, odnosno vlasnicima vozila, upućuju se pisane obavijesti. U akciji koja se provodi jutros od 6 sati sudjeluju i građani koji su mogli predložiti sporne lokacije i tako se osobno uvjeriti u način rada policije te postupanje prema svakom vozaču koji je zatečen u prekršaju. Poliklinika Zlatni Cekin poznata je svim Brođanima koji su barem nekad zatrebali pomoć zbog poteškoća u razvoju njihove djece. Ove godine proslavili su 20. obljetnicu postojanja, a to je bila i prigoda da Zlatni Cekin posjeti i naša ekipa. Zlatni Cekin obilježio je 25 godina uspješnog rada i pomaganja. Bile su to uspješne godine kojima se svi mogu ponositi. Zlatni Cekin je na brizi Franjevaca koji su ga i osnovali. Jako sam sretan i zadovoljan jer ovaj projekat od početka samo je rastao i išao je stalno naprijed, tako da nismo gubili vrijeme i lutali, nego smo u tim našim mogućnostima stalno se proširivali i povećavali broj naših djelatnika kako bismo mogli što više obuhvatiti djece s teškoćama u razvoju. Zlatni Cekin jedina je polivalentna ustanova u kojoj je obuhvaćena rana dijagnostika, rana rehabilitacija i rana socijalizacija, interdisciplinarni rad. Postao je jako važna i korisna ustanova koju sve više roditelja traži. U toj rehabilitaciji imamo jako dobre rezultate, dobijemo povratne informacije od roditelja koji su išli u Cirih, u Minhen, u Glasgow, u neke druge ustanove. Iznenađeni su da mi imamo u Slavonskom Brodu takvu jednu ustanovu. 60 stručnih osoba u Zlatnom Cekinu brine za preko 200 djece s teškoćama, djece iz nekoliko okolnih županija pa i šire. Tijekom 5 radnih dana djeca borave u Cekinu s ciljem cjelokupne rehabilitacije, ali jednako tako s djecom se radi i u poludnevnom boravku. Socijalne usluge zamišljene su zapravo kao niz aktivnosti kojima se nastoji poboljšati kvaliteta života djece s teškoćama. Naši korisnici su djeca s teškoćama i zapravo nama socijalne usluge omogućava Centar za socijalnu skrb, rješenjem nam upućuje djecu i na taj način zapravo to je na neki način proces deinstitucionalizacije da djeca s teškoćama ne budu smještena u domovima socijalne skrbi kao što je to bilo prije. Prije svega nastojimo ih spremiti za redovnu školu, znači vježbom nadoknaditi i pomoći im da mogu danas, sutra, evo, izvršiti svoju ulogu u životu.
Djeca u Zlatni Cekin dolaze po preporuci neuropedijatara ili pedijatara. U roku od tjedan dana već kreću na terapiju. Nema dugog čekanja. Komunikacija s roditeljima u radu s djecom s teškoćama izuzetno je bitna. 70% negdje otprilike je važnost komunikacije, jer ako ne uspostavite dobru i pozitivnu komunikaciju, nema ni pozitivnog odnosa i nema kasnije ni pozitivnog ishoda terapija. Jer ako roditelja, znači, motiviramo dodatno da su bitne terapije, oni lakše, znači, uz pozitivnu komunikaciju, oni lakše u biti se i otvaraju i lakše postavljaju pitanja ono što njih zanima vezano za njihovo dijete. Znači, imam dijete od 5 godina koje ima poremećaj spektra autizma, znači zastoj u razvoju neverbalne i verbalne komunikacije. Sa jednom godinu i po nepune 2 godine smo primijetili određene, ajmo reći, ponašanje koje nije u skladu s njegovom dobi. Tako da smo odmah krenuli liječniku koji nas je, njegova opća medicina ili obiteljski liječnik, uputio na ovu ustanovu, tako da smo korisnici ove ustanove već 2,5 godine. I nakon svega nabrojanog, Zlatni Cekin ide dalje s novim programom. Potrebe su jako velike, a obilježavanje 25. godišnjice rada obilježeno je sa korakom dalje. Riječ je o Centru za autizam, projektu vrijednom 3 milijuna kuna. Minutu po minutu stigli smo do kraja i današnjeg regionalnog dnevnika. Hvala vam na pozornosti, poštovani gledatelji. Do sutra, lijep pozdrav.